U subotu su odigrane sve utakmice posljednjeg 30. kola šampionata u prvoj futbolskoj ligi Srbije. Poslije prekida prvenstva i pauze od skoro tri meseca, šampionat je u prvoj ligi nastavljen i odigrana su još četiri kola. Po odluci takmičarske komisije ove sezone u srpskom futbolu se ne igra doigravanje u play-offu, play-outu, pa su plasmani klubova dobijeni nakon završetka regularnog dela sezone. Vranjski Dinamo imao je turbulentnu sezonu u kojoj nije ispunio zacetani cilj, a to je bio ekspresan povratak u Superligu Srbije. Vranjanci su završili sezonu čak na 11. mjestu tabele sa 37 osnovnih bodova i sa ne baš impozantnim skorom pobjeda i poraza. Dinamo je zabeležio 10 pobjeda, 7 puta igrao neriješeno dok je pretrpio čak 13 poraza, malo za neku ozbiljnu priču i za dobar plasman u posljednjoj utakmicu u prvenstvu i pred svojim navijačima pobedili su vranjski futboleri odličan kombinovani sastav kabela iz Novog Sada rezultatom 1-0. Jedini gol u prvom poluvremenu postigao je o Mladina Cilić. U ovoj sezoni pokazalo se da većina futbolera Dinama nema kvalitet za najviše rangove u srpskom futbolu, pa će morati menadžment Dinama posle analize prvenstva da sklopi bolji i kvalitetni tim za narednu sezonu, koja ubrzo počinje ako želi dobar rezultat i plasman na tabeli. Zbog proširenja liga za narednu sezonu od 16 na 20 klubova čak četiri tima je iz prve ušlo u Superligu Srbije. Zlatibor iz Čajetine, Metalac iz Gornjeg Milanovca i Bačka su novi prvoligaši. Četvrti član po plasmanu je Grafičar iz Beograda, ali će njegovo mesto popuniti najvjerojatnije Novi Pazar ili eventualno Kolubara iz Lazarevca. Na konačnoj tabeli prva pet mesta osvojili su Zlatibor, Grafičar, Metalac, Bačka i Kolubara. У средини табеле су Нови Пазар, Динамо и Земун, док' су на зачелју табеле пласирани Синђелиќ, Будучност и Смедерево. Мора се напоменути да е Такмичарска комисија Футболског Савез за Србије казнила Кабел и Смедерево со одозимање по 10 бодово во току шампионата. Ево и резултата последниот 30-то кола шампионата Први Лиги Србија. Смедерево Трајал 1-2, Динамо Кабел 1-0, Бачка Раднички Пирот 3-0, Раднички Крагуват Земун 1-0, Металат Нови Пазар 2-0, Синджелич Графичар 0-5, Златибор Будучност 3-0 и Жарково Колубара 2-1.